Dolaskom proljeća i ovoga puta odlučili smo se poigrati cvijećem. Radimo jednostavnu varijantu vertikalnog vrta za koju nije potrebno puno materijala i može se jednostavno i brzo izraditi. Potrebno nam je drvene daske 15x200 i 20x200, boja za drvo, vici, teglice za biljke i biljke koje želite posaditi, alat, bušilica, ubodna pila, kist. Visina konstrukcije bit će nam metar, a na nju još dolazi krov od 35 cm. Širina će također biti 1 metar, a s unutarnje strane dolaze 2 police na kojima ćemo držati teglice. Postavit ćemo i poprečne letvice kako ne bi mogle ispasti. Radimo drvenu konstrukciju koja će visiti na zidu, gdje ćemo ove teglice posložiti u 3 nivoa. Prvi korak nam je izrezati dasku na potrebne dimenzije. Na dasci je potrebno označiti visine polica prema visini teglica i zatim pripremiti rupe za spajanje konstrukcije i spojiti svaku stranu s 3 vijika. Prednje letvice koje služe za zaštitu od ispadanja teglica izrežite prema širini konstrukcije. Za samu konstrukciju čvrstite pomoću čavlića, a poziciju odredite prema samoj visini tegle. Krov ćemo napraviti pomoću ove 2 daske koje smo izrezali pod kutem kako bi estetski ljepše izgledao sam njihov spoj. Letvice su gotove, slijedi montaža krova i nakon toga bojenje. Odabrali smo tamnu zeleno-plavu nijansu kako bi nam teglice još više došle do izražaja. Ova vrsta vrta izvedena u manjim dimenzijama može idealno poslužiti za začinsko bilje u kuhinji. Mi smo ga odlučili postaviti s vanjske strane kuće, tako što ćemo ga vjesiti na prvu policu na ova 2 klina. U slučaju loših vremena on može samostalno stajati negdje na skrovitom mjestu unutar kuće. Biljke presadite u teglice, smjestite na policu i uživajte cijelo ljeto u njihovu cvatu.